tako noći, a moja ljost me oči, sine, hodaj tako noći. Doći. I ne hodaj sam po noći, ja ću tebi sama doći. Oh,
Sviro Emir Čuhara, pjevala Elvira Delić. Ovdje imao malo i politike, Vojrume i prijateljice. Dragi gledaoci i dragi gledalice. I dragi slušaoci i slušalice. Dozvolite mi da se uklopim sa ovim nekoliko riječi. Vjerovatno ste svaki dan slušali izraz, kaže, prosjek. I čujem dvojicu jarana gdje pričaju, kaže, šta misliš ti, prijatelju, jedna krava iz Vojvodine, jedna iz Srbije, jedna iz Bosne, uopšte ovo naše fino stočarstvo. Šta misliš, koliko jedna krava prosječno daje mlijeka? E, kare, baš si budala. Kako kaj ne moraš da vidiš? Zar znaš šta je prosjek? Pa jedna krava prosječno daje mlijeka više nego 10 polova. Također da se nadoveđem opet na prosjek. Uzmimo ovdje, čuli smo prosječna LD, prosječan prihod, prosječno ono. A zamislite vi jedan prosjek kad jedno dijete od 4 godine, jedno od 6 i jedan čovjek od 80, zbir 90, prosjek 30, a ni jedan nije aktivan. Ima bić. Gdje sad? Thank you.